Emocije uvijek postoje. Iako sam ja tvrd čovjek, pa ne pokazujem emocije. Posebno bilo je tužni trenutaka, bilo je veseli trenutaka. Od tužnih trenutaka je najtužniji trenutak kad sletimo pod vatrom na prvu liniju, uzmemo ranjenika i on ne preživi do bolnice. Onda je cijela posada, medicinsko osoblje, svi smo tužni. Veselje je bilo kad se rodi dijete u letu na 1500 metara, na 4000 metara. To je veselje. A emocije šta najviše budi? Emocije budi meni bar za sad i budit će uvijek prvo sletanje u Knin. Znači, čim su naše postrojbe bile u centru Knina, mi smo sletili iz, na igralište, mislim da se zvala Dinara, ne znam kako se sada zove. To se treba doživiti, a i preživiti. U tom letu pucali su svi po nama. I neprijatelj koji se povlačio, raštrkan, i naši što su slavili. Tako da smo, ja i sad kad dođem svake godine na tvrđavu, gledam prema Dinari. Ni sad mi nije jasno kako sam ja i otkud došao na to igralište u 12 sati.